Prešana. Sada ide pjesma Crni leptir. Crni leptir. Teško ćete naći bilo koga iz srednje ili starije generacije u bilo kojoj zemlji bivše Jugoslavije da ne zna stihove pjesme Nekad sam leptir bio i ja. Crni leptir je prvi veliki hit U grupe. Pa poslušajte Crnog leptira u izvođenju našeg soliste Borislava Drobca. Sjetiljka baca svjetlost u grud.